Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Večerašnji gost, kao što smo već i najavili, je sisački biskup, monsignor dr. Vlado Košić. Gospodine biskupe, dobra vam večer, dobrodošli u bujicu. Hvala lijepa na pozivu, dobar večer i pozdrav svim gledateljima. Nisam vas slučajno naime zvao, interesantni ste stvarno široj javnosti iz više razloga, ali ono što je možda važno za vjernike, za katolike, ali i za sve kršćane, je to da upravo danas, 18. siječnja, započinje molitvena osmina za jedinstvo kršćana. Ona traje sve do 25. siječnja. Riječ je o tradiciji od 1908. godine, čini mi se. Vi ste ujedno i predsjednik Vijeća za ekumenizam i dijalog Hrvatske biskupske konferencije. Pa bih vas evo molio na samome početku da pojasnite gledateljima bujice. Tu je uistinu puno vjernika i ljudi dobre volje koji svaku nedjelju idu u crkvu i mole se Bogu. Što točno znači molitvena osmina za jedinstvo kršćana? Hvala vam na tom pitanju. Doista kao predsjednik Vijeća za ekumenizam, a to je pokret za jedinstvo kršćana i dijalog, itekako sam zainteresiran da baš evo danas mogu nešto reći o tome i osobito vjernicima uputiti poziv na molitvu, jer je to zapravo izvršavanje zapovjedi našega gospodina koji je prije svoje smrti na posljednjoj večeri molio oca da svi koji u njega vjeruju budu jedno, kao što je on u ocu i otac u njemu, da tako svi u nama budu jedno, da svijet uzvjeruje da si me ti poslao. Dakle, to je bilo Isusu veoma stalo, da njegovi učenici sačuvaju jedinstvo. To se međutim jedinstvo nije sačuvalo. Prvo tisućljeće, možemo reći, unatoč svim razlikama među kršćanima, crkva je bila jedno. Ali, znamo takozvanog istočnog raskola 1054. pa onda zapadnog raskola 1517. i različitih drugih pojava u crkvi, to se jedinstvo vjeruje, mi vjerujemo u jednu svetu katoličku apostolsku crkvu, ali je, nažalost, ne gledamo, jer nije jedno stado i jedan pastir i zato se vjernici mole, evo vi ste spomenuli Paula Watsona i taj prvi početak 1908. ali katolička crkva se u punom smislu uključila, tada su Anglikanci, ta jedna grupa, se uključili, prešli su u puno zajedništvo s katoličkom crkvom i tako su započeli upravo u siječnju. Tada je 25. je i sada Sveti Pavao, a 18. je bio Sveti Petar, odnosno katedra Svetog Petra, a sad je taj blagdan pomaknut na 22. veljače. Dakle, između blagdana Svetog Petra i Pavla u toj osmini, evo, oni su molili za to da bude jedno stado, da bude čitava crkva pod rimskim biskupom. Evo, to se u katoličkoj crkvi tek dogodilo u punom smislu na Drugom Vatikanskom saboru, kada je koncil donio i ovaj dokument Unitatis et Integratio, dakle o jedinstvu kršćana, gdje je pozvao sve na molitvu, osobito na molitvu, ali i na sve djelatnosti gdje se mogu kršćani bolje povezivati, surađivati, više jedne druge poštivati, jer je potrebno, pa makar i malim koracima, ići u tom smjeru da se sve više ostvaruje jedinstvo među onima koji u Krista vjeruju. Je li ekumenizam danas uopće moguć, s obzirom na i neke druge podjele koje postoje među kršćanima? Gledajte, to nije pitanje politike, to je doista pitanje vjere. I mi kao vjernici, ako želimo biti pravi učenici Isusa Krista, mi vjerujemo onomu što je on želio i mi se zato molimo. I nadamo se da će Duh Sveti, dakle ne naše ljudske sile, nego da će Bog izvesti to jedinstvo, da je moguće da, evo, mi danas shvaćamo drugčije nego su prije Drugog Vatikanskog sabora. Recimo, Leopold Mandić je svetac koji je posebno svoj život istrošio u moliti za jedinstvo, osobito sa pravoslavnim istočnim kršćanima, ali on je shvaćao, kao što su tada prije Vatikanskog sabora shvaćali katolici, da se svi ovi drugi, dakle i pravoslavni i protestanti, trebaju vratiti
ponovno u katoličku crkvu, a od Drugog Vatikanskog mi poštujemo druge kršćane i želimo ne toliko možda to vidljivo jedinstvo, neki unitarizam, koliko jedno jedinstvo u različitosti, to je zajedništvo. Da svakom ostanu one njegove vlastitosti i posebnosti, recimo Istok je uvijek imao neke svoje drugčije obrede i drugčiji izraz svoje vjere, ali je to ista vjera. Evo, da se prepoznamo da smo mi, ono što zna reći i sadašnji papa i prije Benedikt XVI, već nositelji istog evanđelja, iste vjere Isusa Krista, isti sakramenata, znači da prepoznamo kako nas puno toga više povezuje nego li dijeli. Ono što je zanimljivo, ima, ja mislim, već 15 godina jedna emisija na Radmanoviziji, kako ja volim zvati, u Bujici. Ona se zove Ekumena. Vi ste predsjednik vijeća za ekumenizam Hrvatske biskupske konferencije. Pa je li moguće, malo sam provjeravao, da ste samo jedan put u 15 godina bili na Radmanoviziji u toj emisiji. Je li to točan podatak ili... Pa točno je, da, naime... Kako je to moguće da su vas samo jedan put zvali? Dobro, oni dakle više imaju u programu te multireligijske nekako programe i vjerojatno vjernike tako da daju tu veću pažnju manjinama nego li većini. Tako da doista sam bio samo jedan put. Da, ali malo mi je to i neprofesionalno s njihove strane, posebno ako uzmemo obzir da recimo vas muftija Hasanović u više navrata prozove na vrlo jedan ružan način, a ne da vam se pravo niti da odgovorite. A to je pitanje profesionalizma novinara koji vode te emisije. Vrlo diplomatski odgovori na početku, kasnije ćemo imati druga pitanja. Idemo sad na temu koja intrigira javnost. I jučer su predstavnici Srpske pravoslavne crkve bili u Vatikanu. Nije baš da su išli doprinositi ekumenizmu. I o tome, naravno i o kanonizaciji našeg kardinala Alojzija Stepinca, govori uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Pritisak Srpske pravoslavne crkve na Vatikan i Papu Franju zbog kanonizacije kardinala Alojzija Stepinca nastavio se i ovog vikenda. Da je na neki način, reći ću tešku riječ, i Sveta Stolica i Papa Franjo, da su nasjeli na još jednu provokaciju Srpske pravoslavne crkve koja je ustala protiv beatifikacije, odnosno proglašenja svetim Alojzija Stepinca, vjerojatno ne poznavajući dovoljno prilike koje su ovdje bile, koje su vladale. Papa Franjo je jučer primio izaslanstvo Srpskog pravoslavnog patrijarhata. Iako iz Ureda za tisak Svete Stolice nije priopćeno o čemu su točno razgovarali, ipak doznajemo da su tema bili srpski predstavnici u Međuvjerskoj komisiji za analizu djelovanja hrvatskog kardinala tijekom Drugog svjetskog rata. U procesu kanonizacije obnavljaju se velikosrpske optužbe i Srpska država i Pravoslavna crkva sa svih strana sada pokušavaju osporiti Stepinca, pokušavaju mu ponovo suditi, pokušavaju ponovo od njega napraviti ustašu. Hrvatska javnost, kaptoli i naročito vjernici ogorčeni su na miješanje Srpske pravoslavne crkve u postupak kanonizacije Stepinca. Da jedna, dakle, šizmatička crkva uvjetuje katoličkoj crkvi, pravoslavni nije član katoličke crkve, tko će biti proglašen svecem u toj crkvi? To je nečuveno, to je nedopustivo, to potiče i daješ neka nova razmišljanja. Činjenica da je papu posjetio i Amfilohije Radović, zloglasni crnogorsko-primorski mitropolit SPC-a, potvrđuje opravdane hrvatske sumnje da bi Sveta Stolica u slučaju Stepinca mogla popustiti Srbima. Pa ja mislim da bi apostolski nunci u tom kontekstu možda objektivnije trebao upozoriti ili upoznati Svetu Stolicu s onim što je kardinal Stepinac značio kod nas. Poglavar Srpske pravoslavne crkve Irinej, papu Franju za prijem srpske delegacije u Vatikanu, zamolio je tek nedavno, a Sveta Stolica reagirala je neuobičajeno promptno. I osim kontroverznog Radovića koji je zagovarao napade na Dubrovnik i negirao genocid u Srebrenici, primili su i bečkog vladiku Irineja te bivšeg ambasadora pri Svetoj Stolici Darka Tanaskovića. Alojzije Stepinac je
ključna osoba u hrvatskoj povijesti, ne samo kao blaženik, ne samo kao kardinal i svećenik, nego i kao nacionalna figura. I on je jedini čovjek koji je proživio tri totalitarna sustava. On je bio biskup u monarhističko-kraljevsko-fašističkoj diktaturi i tamo se suprotstavljao nepravdi i progonu hrvatskog naroda. On je bio biskup, nadbiskup za vrijeme NDH i on je bio nadbiskup za vrijeme Titove Jugoslavije. Što je zajedničko Stepincu? Zajedničko je da je on, tu nema nikakve dvojbe, u sva tri sustava se borio za hrvatsku državu. Ako se govori o suvremenom hrvatskom identitetu, u vrijednosnom smislu, znači morale ili onoga što je govoreći bilo kojim jezikom, dakle bilo vjerskim ili laičkim jezikom, dakle govorimo o vrijednosnom svjetonazorskom sustavu, Stepinac je u najtežem razdoblju povijesti u Drugom svjetskom ratu i nakon završetka Drugog svjetskog rata pokazao da je vrijednosna vertikala kako za vjernike, tako i za laike. Na sastanku s papom Irine je čak otvoreno vrijeđao uspomenu na Stepinca. Zamolio ga je da pitanje kanonizacije kardinala skine s dnevnog reda i prepusti ga nepogrešivom sudu Božjem, iznijevši pri tome da je Stepinac svesrdno podržavao stvaranje NDH, obasipao pohvalama njezino čelništvo i sudjelovao u stvaranju atmosfere netolerancije u toj državi. Po mom mišljenju, Sveti Otac čini pogrešku. On pruža ruku Irineju, on smatra da oni imaju dobre namjere, da on s njima može raspraviti sporne točke. Međutim, oni varaju i Svetoga Oca. Irinej objavljuje svoja pisma, u tim pismima u stvari ponavlja optužbe sa suđenja Stepincu i pravi nešto što je nezabilježeno, ja bih rekao, u povijesti crkve, ali i u novijoj povijesti, da jedna crkva takvim groznim krivotvorinama se miješa u stvari druge crkve. U rujnu prošle godine Papa Franjo je o Stepincu razgovarao i sa srbijanskim predsjednikom Tomislavom Nikolićem, a još ranije u svibnju o osnivanju međuvjerske komisije obavijestio je hrvatsku predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Možemo reći Stepinac jednako je Hrvatska, prema tome razumljivo je da se napada Alojzije Stepinac, ali nemojmo se čuditi agresoru jer to nije ništa nova, nego čudimo se opet nama koji to sve trpimo, mirno gledamo, uključujući, dakle, ponovno naglašavam, veleizdajničke strukture u hrvatskim vlastima. Za razliku od predsjednice koja je činila baš sve kako bi se proces kanonizacije završio pozitivno i na zadovoljstvo hrvatskih vjernika, bivša Milanovićeva vlada i naročito administracija Vesne Pusić bili su više na srpskoj nego na hrvatskoj strani. Na isti način kako optužuje Svetosavska pravoslavna crkva, kako četnici, kako optužuju srpski šovinisti i država, na isti način iznutra se ponovo obnavljaju optužbe protiv Alojzija Stepinca. Neki novinari, neki političari u tim optužbama i osporavanju Stepinca nisu ništa blaži od Irineja, od Vučića, od Vulina, pa i hrvatska država, ova bivša koja srećom sad odlazi u povijest, su dva puta dovodili toga Vulina i dali mu priliku da u Hrvatskoj na najgrublji način ponovi sve klevete protiv Alojzija Stepinca, protiv Hrvatske katoličke crkve. Eto, obavijestit ću gledatelje da jedan veliki intervju, uistinu sjajan intervju sa profesorom Tomcem na ovu temu možete pročitati na portalu Direktno. Radila ga je kolegica Petra Zahran. Odmah na početku pitanje za vas, gospodine biskupe. Stječe se nekako dojam da nije Stepinca Srpska pravoslavna crkva nikada ne bi došla do pape. To je onda možda dobro. Evo, Stepinac, dakle, se pokazuje i kao ekumenski svetac. Zapravo je doista to jedan presedan da papa, nakon što je postupak proveden, evo, prošle godine je kardinal Amato
pročelnik kongregacije za nauke svetih, na njegov blagdan 10. veljače, dakle dvije i zapravo pretprošle godine, 14. Objavio da je stvar riješena, da su došli do kraja i da sad samo trebaju medicinska i teološka komisija potvrditi čudo. I to se dogodilo do ljeta, dakle 2014. godine, mi smo imali sve ono što je bilo potrebno u toj proceduri zadovoljeno. Trebala je dakle još kardinalska se komisija sastati na poziv pape i pape je trebao odrediti datum. A onda je umeđu vremenu došlo to pismo najprije u travnju i poslije u srpnju još jedno od patrijarha Irineja iz Beograda, evo koje na neki način dovodi u pitanje taj kontekst. Osobno sam čuo od svjedoka koji je s papom razgovarao da je papa doista rekao ja ću Stepinca proglasiti svetim. Tako da doista papa vjerujem da poznaje svetost blaženog Alojzija Stepinca. On je dugo živio u Argentini sa Hrvatima koji ga poštuju i poznaje puno naših vjernika i svećenika i bilo bi neobično na kraju krajeva ako je Bog čudo učinio, onda je on isto potvrdio, jel tako, svetost svog ugodnika i ne može papa biti protiv Božje intervencije i da to ne priznaje. Pitanje je sad samo kada će se to dogoditi i on je dakle dao vremena da se dogodi taj dijalog između tih dakle koji nose neke prigovore i predložio je tu takozvanu radnu skupinu koja bi bila sastavljena od pravoslavnih i katoličkih teologa koji bi dakle preispitali ne njega kao osobnu osobu neku spornu nego to vrijeme. I zapravo kao bit koliko se vidi iz tih pisama koje su sada i objavljena jeste da je zamjerka ta što dakle nije Alojzije Stepinac kao zagrebački nadbiskup osudio NDH nego što je iskazao radost, što je konačno hrvatski narod, nakon što je toliko bio ponižavan u Jugoslaviji, evo dobio sada svoju državu. I tu zapravo, ja bih rekao, Srpska pravoslavna crkva ne razumije da se tu ne radi o hvaljenju režima, nego o radosti zbog države i vlastitog naroda kojem normalno da svaki rodoljub želi da ima samostalnu državu i oni se čude kako recimo on nije priznao onaj puč 27. ožujka 41. nego ga je osudio zato jer bi to bilo braniti Jugoslaviju u kojem je Hrvatska i hrvatski narod ali i katolička crkva u Hrvatskoj bila potpuno obespravljena. Recimo činjenica je da je upravo Srpska pravoslavna crkva srušila konkordat koji je već bio ratificiran u Beogradskoj skupštini 34. godine i trebalo je dakle pravno dati jedan položaj katoličkoj crkvi u Jugoslaviji i to je propalo zbog protivljenja Srpske pravoslavne crkve. Ona je jedina bila, razumijete, legalna. Onda je bilo čudno doista u NDH da je u NDH bila samo legalna katolička i islamska vjeroispovijest, a nije bila pravoslavna. To je zapravo posljedica tog što se dogodilo prije. Hrvatska pravoslavna crkva. Evo jedino to je onda došlo s pravoslavnima. Ali tu je bila nekakva, evo, ta, ja bih rekao, revizija i vraćanje onoga što je prije prouzročilo stanje u staroj Jugoslaviji. Ono što je zanimljivo, a na što je dosta i radikalno upozorio dr. Juraj Kolarić, nezabilježeno je da se jedna druga crkva, dakle Srpska pravoslavna crkva u ovom slučaju, miješa na neki način unutrašnje stvari katoličke crkve. Oni se sad miješaju. S druge pak strane, to nije jedini primjer. Upozoravaju me naši Hrvati iz Subotice da recimo Srpska pravoslavna crkva na neke načine lobira i ne dopušta da recimo Hrvat bude beogradski biskup. Pa onda tamo mislim da je biskup Slovenac u ovom trenutku. Znači, cijeli niz aktivnosti Srpske pravoslavne crkve koje možemo nazvati političkim, a nikako ne vjerskim ponašanjem. Doista, ovo je neobično da se vrh, ja bih rekao vrh Srpske pravoslavne crkve ovako ponio, a ja ću reći da znam i vjerujem k tome da ima onih koji drugčije misle u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Recimo, gledajte, oni nazivaju svoju crkvu često i svetosavskom. Njima je Sveti Sava iznad svih svetaca i kao neki simbol njihove crkve. Kod nas se u zadnje vrijeme voli i naša crkva katolička u Hrvatskoj nazivati Stepinčevom crkvom.
svakako je nama simbol i najveća svetinja upravo sveti Alojzije Stepinac. Ja ću ga tako zvati jer ja ga tako i smatram. I smatram da kao što mi ne osporavamo njihovog svetog Savu, oni ne mogu osporiti. Ja sam to rekao u jednom razgovoru da su ušli u izgubljeni rat jer to ne mogu dobiti. Budući da smo mi Hrvati toliko poistovjećeni sa blaženim Alojzijem Stepincem da je jednostavno nama on simbol. Gledajte, za mene on velik baš kao vjernik. On jest bio zagovaratelj prava Hrvatske i hrvatskog naroda da ima svoju državu. Nije time hvalio režim. Treba razlikovati. Ja sam to rekao u jednom emisiji. Ja volim svoju državu i domoljub sam, ali nisam volio ovu vladu koja je do sada bila. Ja sam to valjda imao pravo reći. Tako i on pokazivao. Bio je persona non grata. Htjeli su ga čak i likvidirati. Dakle, riječ je o tom razlikovanju koje, čini se sada ne pokazuje u ovim intervencijama vrha Srpske pravoslavne crkve. Ali, evo, htio sam reći kako je za mene kao za vjernika. On upravo po tome velik. Što je u teškim vremenima nadišao svoje okvire. On je postao branitelj svih ugroženih i pravoslavnih Srba, i progonjenih Židova, i Roma, pa čak i komunista. On je bio jednostavno branitelj čovjeka. I to sasvim iz evanđelske ljubavi i zato je tako velik da stvarno on se zamjerao, pazite, i u, evo govori profesor Tomac, u tri razdoblja totalitarizma u koje on živio. I Kraljevini Jugoslaviji i Karađorđevićima koji, evo, su progonili Hrvate. On se zamjerao i Paveliću i NDH kada je on progonio Srbe ili Židove jer je spašavao i branio njihova prava. On se zamjerio i Titu, ali je sa svakima od njih razgovarao i sa svima je pokušavao dobrim načinom, kad to nije išlo intervencijama, kad nije ni to bilo dovoljno protestima i tako dalje. Ali se uvijek zalagao za čovjeka. Kada bi recimo uistinu bila dobra namjera s ove srpske strane, onda oni ne bi vjerojatno kod pape slali Amfilohija Radovića. Naime, u emisiju se javio jedno od bujica, mislim, vjerski poklavar Crnogorske pravoslavne crkve, koji je upozorio upravo na velikosrpstvo koje dotični širi i, dakle, njegove pretenzije prema Dubrovniku, negiranje genocida u Srebrenici i još neke stvari. Kada želite toleranciju, kada želite dijalog među vjerama, onda ne šaljete jastrebove. Je li s te strane moguće govoriti o nečemu na što je upozorio i gospodin Kolarić, a to je da je riječ o provokaciji? Pa ja ne znam i to bi mi bilo teško sada odgovoriti vrlo ovako decidirano. Znam oca Amfilohija još dok je bio dekan njihovog fakulteta, kad sam kao student dolazio tamo na te susrete, kao vrlo duhovnog i vrlo sposobnog, teološki vrlo potkovanog profesora. Bio je dekan tada fakulteta, poslije kao episkop. On, sjećam ga s jedne emisije kada sam bio u Domovinskom ratu župnik pa sam gledao iz Banja Luke. On je tada rekao, mi smo vjerovali u ekumenizam, ali vidimo da je ekumenizam mrtav jer je papa stao na stranu Hrvata i time je pogazio po njegovom tu svoju neutralnost i jednaku relaciju prema svima. Dakle, on je izjavio javno to u eter da je protiv ekumenizma. Evo, drago mi je sada dolazi papi. Međutim, pitanje je doista ako se radi o osporavanju nečega što se ne da osporiti. I razumijete, mi ne trebamo braniti sunce, ono samo sja. Mislim, mi zapravo moramo preispitati vlastiti stav prema suncu i prema svim onim vrijednostima koje nas obasjavaju i čine nas vrijednima i ljudima i kršćanima. Ali znam da taj sukob u Crnoj Gori doista je problem, međutim ne znam kako to riješiti, to moraju ipak oni sami razriješiti. I ono što je, eto, možda je također zanimljivo, a svakako sam vas mislio pitati, mnogi kažu da do cijelog slučaja Stepinac, ako možemo to nazvati slučajem u medijskom smislu, ne bi ni došlo da nije bilo nekih opet ljudi s takozvane hrvatske strane koji su doprinijeli ovakvim postupcima i Srpske pravoslavne crkve i njihove politike. Pa šta se mi čudimo kad, na primjer, imamo jednog Dragu Pilsla koji je također došao iz Argentine, ali koji je onda na jedan vrlo sofisticiran i prefrigan način relativizira pozitivnu ulogu
kardinala Stepinca o kojoj ste vi govorili u Drugom svjetskom ratu, a da ne govorimo uopće o administraciji Zorana Milanovića i Vesne Pusić, koja prstom nije makla u onom lobističkom smislu prema državi Vatikan. I s treće strane, evo, imamo taj pozitivan primjer hrvatske predsjednice koja je cijelo vrijeme bila svjesna da se važna bitka odigrava na relaciji i sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa službenim Beogradom oko kanonizacije Stepinca. Ja bih još malo proširio ovo vaše gledanje na ulogu medija. Evo, sjećam se kada je 2005. godine umro sada sveti papa Ivan Pavao II. S trga Svetog Petra bio je prenošen sprovod i tada je jedna novinarka, Kristina Alempur, za BBC, dakle, prenosila i sprovod i rekla, evo, tamo vidjela hrvatsku zastavu, da je taj papa učinio jednu beatifikaciju koja je sporna i da se odnosi to na Blaženog Alojzija Stepinca. Evo, mi smo reagirali, tada sam bio na čelu Justicije et Pax, jednim pismom prema BBC-u i zamolili smo da se ispričaju, jer to nije istina, jer nije on sporan i papa ga je s pravom proglasio. Oni su nam odgovorili da su razmotrili to naše pismo i da su razgovarali s novinarima, ali da su oni samo postupili prema izvorima koje su imali i citirali neke autore. Opet smo odgovorili da to nije bilo dovoljno, jer su to selektivno bili izabrani autori i mi smo im ponudili druge autore koji će upotpuniti tu sliku. Nisu se više javili. Ali hoću reći, nakon toga se dogodio Denis Latin sa svojim Latinicom, gdje je također sa vrlo agresivnim optužbama, gotovo iz vremena poslije Drugog svjetskog rata i komunističkim onim konstrukcijama, kada se montirao proces i sudilo Blaženom Alojziju Stepincu, išao sa potpuno neutemeljenim optužbama. Ja sam upisao, on pa čak nije niti na moje pritužbe niti odgovorio. Dobro. Pilsla nećete komentirati, naravno. Neću. Dobro, to bi bilo ispod razine ove emisije. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost Bujice, sisački biskup, monsignor dr. Vlado Košić. Gospodine biskupe, opet ste se našli u središtu pozornosti hrvatske javnosti i jednog dijela Hrvatskoj nesklonih medija koji vam zamjeraju na jednoj zapravo posve normalnoj stvari, a to je da ste primili i razgovarali sa hrvatskim herojima, generalom Darijom Kordićem i Zlatanom Mijom Jelićem. Zašto ste se u ovom trenutku odlučili primiti Miju Jelića i Darija Kordića? Pa, moja dužnost kao pastira čuti vjernike u njihovim teškoćama i oni su se meni najavili. Ja Darija dobro poznajem i posjećivao sam ga u zatvoru i vjerujem mu. On sada studira na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. Čovjek je potpuno produhovljen, Boži čovjek, rekao bih, i kao takvog sam ga zavolio i prijatelji smo. I on mi je najavio da želi doći sa svojim prijateljem generalom Jelićem. Želim sam ih jednostavno saslušati i mislim da je to moja dužnost. To je doista velik problem ukoliko se te optužnice koje su sada podignute prema, on je meni rekao, 30-40 samo prošle godine hrvatskih časnika u Bosni i Hercegovini nastave podizati protiv, dakle, hrvatskih ne samo časnika nego i vojnika i svi koji su sudjelovali u obrambenom ratu protiv srpske agresije. Dakle, prva je obrana upravo bila u Bosni i Hercegovini organizacija Hrvatskog vijeća obrane i njihovih
jedinica kojima su zajedno i sa muslimanima branili tada na početku tog rata i te agresije Bosnu i Hercegovinu. I ona bi bila zapravo propala. Tako da je Hrvatska spasila Bosnu i Hercegovinu. To je jedno. Drugo, priznala je neovisnost, dakle, nakon što je i referendum i Zagreb podržao kada su i Hrvati i muslimani, dakle Bošnjaci, bili za neovisnost Bosne i Hercegovine kao države. Treće, toliko je zbrinula pola miliona muslimanskih bošnjačkih izbjeglica koje su u Srbiji protjerali iz Bosne i Hercegovine. Dakle, to je sve jasan dokaz da Hrvatska nije učinila nikakvu agresiju, nego da pače branila Bosnu i Hercegovinu od agresije. Evo, a sada dolaze te optužnice i to je stvarno čudna i teška situacija i evo, ja sam im želio dati podršku i čuti njihove probleme. Imamo tu jedan paradoks. Evo, na primjer, Vesna Pusić se gura i služi svakakvim trikovima, pritom se i blamira na određen način na mjesto glavne tajnice UN-a, a s druge strane, upravo je i njena izjava doprinijela progonu hrvatskih časnika. Sjetimo se samo kako je u Hrvatskom državnom saboru govorila o tome da je Hrvatska tobože agresor na Bosnu i Hercegovinu. Koliko su takve neodgovorne izjave takozvanih hrvatskih političara doprinijele u jednoj medijskoj i svakoj drugoj političkoj pripremi ovakvih optužnica i progona naših časnika iz Hrvatskog vijeća obrane? Gledajte, to nije do mene kao biskupa da prosuđujem, ali kao čovjek koji voli istinu i kojemu je stalo da se ne izokreće stvarnost, moram reći da me doista to jako čudilo i da je to zapravo svojevrsna veleizdaja kada se optuži vlastiti narod za ono što nije počinio. Kad smo se jedva obranili, evo sam sam bio svjedok kao župnik u Hrastovici, pa onda poslije za Petrinju u Moščenici kod Petrinje, kakva je agresija, kakav je strašan pogrom, koliko razaranja, koliko rušenja crkava, koliko ubijenih ljudi pretrpio naš narod i mislim, zato još možda meni teže prodati takvu jednu laž, jer ne mogu se pomiriti s time da se kaže da je, ne znam, bijelo-crno, crno-bijelo, jer sam sam iskusio i zato je to nešto što treba braniti svaki istinoljubiv čovjek, a dakako i mi vjernici, kršćani, smo na tim stavovima da se ne izokreće istina, nego da se treba govoriti ono što se doista dogodilo. Ono što, zbog čega ste možda vi isto tako posebno senzibilni, vi ste biskup u jednoj biskupiji gdje ima puno Hrvata iz Bosne i Hercegovine koji su protjerani sa svojih stoljetnih ognjišta. Ne znam, na primjer, evo, bilo mi je stvarno morbidno gledati takozvani dan Republike Srpske na televiziji. Ne naše, evo, gledao sam to na njihovoj televiziji čisto da budem informiran. Oni su, njihovi vjerski vođe su tamo blagoslivljali ponovo oružje, ratne veterane. A katoličko groblje u Banja Luci je u centru grada, za one koji to ne znaju. Sve Hrvate iz Bosanske Posavine su 90% protjerali. Mnogi od njih žive upravo evo u vašoj biskupiji. Ne žive dobro ti ljudi, a i bivša vlast Zorana Milanovića imala jedan izuzetno maćehinski odnos prema njima. Pa ja bih rekao da će to biti veliki test i za buduću vlast. Ja puno očekujem od buduće vlasti i želim da ispravi te nepravde, da našim ljudima pomogne, jer to doista nisu ljudski uvjeti i nije u redu da su oni, dakle, došli evo prije 20 godina pod uvjetom da će, ako recimo koriste državne kuće, imovinu države, za 10 godina boraveći u njima, obnavljajući te kuće i čuvajući te kuće, to postati njihova imovina. Zakoni su se među vremenom toliko mijenjali da na kraju sad oni još uvijek nisu na čisto gdje su i jesu li vlasnici barem nekakvih minimalnih nekretnina da mogu zapravo planirati neku svoju budućnost. Tako da se taj broj osipa. Stalno se nekako odavde odlazi jer nema niti ulaganja u taj kraj. To je tobože bio neko područje posebne državne skrbi. Ta se posebna državna skrb nije vidjela ni u čemu, osim da se sve maknulo i okrenulo od tog našeg kraja i naroda. I evo, ja doista optužujem ovu državu koja se sada ovako maćehinski ponašala. Pa reći ću i prema Vukovaru, i prema razorenim područjima moje biskupije i drugim područjima gdje je trebalo više pomoći, više učiniti da se zadrži te ljude i da im se pomogne da normalno žive. Jednu snažnu poruku poslala je prošli tjedan i hrvatska predsjednica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Kao što svi znamo,
Ona je ispunila i to svoje izborno obećanje, preselila je ured na kratko u Vukovar, dala je u petak i ekskluzivni intervju našem Tihomiru Novaku i Osječkoj televiziji. Pogledat ćemo sad jedan dio tog intervjua. Ovoga puta imam iznimnu čast pozdraviti ovdje u gradu Vukovaru u preljepom dvorcu Elc predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Pa dobro nam došli u Vukovar, iako na neki način mi smo došli k vama. Tako je, hvala vam lijepa, srećan pozdrav svim gledateljima. Došli ste k meni u moj ured, jer evo, ured predsjednice Republike Hrvatske izmislila sam u Vukovar na nekoliko dana i moram reći da sam oduševljena posjetom, oduševljena prijemom na koji sam naišla ovdje srdačnom dobrodošlicom svih Vukovaraca i doista svima od srca zahvaljujem što su bili toliko susretljivi, što su bili domaćini i meni i mojemu uredu i što su u ovim našim razgovorima koji su bili ponekad kratki, ali vrlo sadržajni, iznijeli ne samo probleme s kojima se susreću, izazove s kojima se susreću, nego i viziju kako i gdje vide Vukovar i Republiku Hrvatsku. Moram vas pitati, dakle, Vukovar je treći grad u koji ste izmislili svoj ured, rekli ste da mandat je tek godinu dana, dakle bit će tu još gradova. Kako ste se odlučili evo upravo na Vukovar? O Vukovaru smo razmišljali još negdje na jesen prošle godine, zato što želimo regionalno pokriti, prebacivati se iz jednog dijela Hrvatske u drugi. Jednostavno želimo pokazati da je svaki kutak Hrvatske, ma kako udaljen od Zagreba, bio jednako bitan i da je potrebno jednako brinuti o Vukovaru i o ovoj okolici, kao i o Zagrebu i o središtu Zagreba, zgradama vlade i bilo čemu. Međutim, zbog izbora smo pomaknuli taj datum, odgodili. Jednostavno nisam htjela da se dolazak u Vukovar tumači kao nekakva predizborna kampanja, jer to doista nije bila namjera, smisao i svrha ovoga posjeta, već prije svega dati pozornost Vukovaru i naravno upoznati se sa stvarnim životom, kako ljudi doista žive danas u Vukovaru. I onda smo odlučili da bi ovo zapravo bio idealan tjedan, da u tjednu kad slavimo obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, a i obljetnicu početka mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, da upravo ovdje u Vukovaru simbolično obilježimo tu obljetnicu, jer Vukovar i Vukovarci, i Vukovarke i Vukovarci su jedni od najzaslužnijih, ja sam im duboko zahvalna, zato što su braneći ovaj grad, odolijevajući tako snažnoj, ogromnoj masi neprijateljskoj koja je napadala grad, što su mjesecima odoljevali i pokazali tu ustrajnost, ljubav prema domovini i prema gradu, tu hrabrost i nepokorenost i pokazali agresoru da neće uspjeti. To je bila prekretnica u ratu protiv Hrvatske. Vidjela sam da ima još uvijek jako puno izazova, ima puno ratnih rana, osjeća se to u životima ljudi, teško je zaboraviti kad izgubite svoje najmilije, teško je zaboraviti kad sami prođete kroz tolika mučenja, torture kroz koje su prošli toliki i mnogi stanovnici Vukovara. Međutim, isto tako, radi dobrobiti naših mladih koji moraju ovdje ostati u Vukovaru, moramo se usredotočiti prije svega na budućnost. A to sam činila tako da odlazim i one pozitivne primjere kojih ovdje ima puno i u Vukovaru i u Vukovarsko-srijemskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Dakle, onih nada gdje vidite mlade ljude koji su okupljeni oko određenog cilja, koji kroz IT tehnologije ili na neki drugi način promiču poduzetništvo, poduzetnički duh. Jer u poduzetništvu, u našoj poljoprivredi, u težaštvu, u radništvu, tu je snaga Hrvatske i tako ćemo se izvući iz krize. Gospodine biskupe, evo, mislim, bit ću malo subjektivan, dopustit ću si to u svojoj emisiji. Zamislite sad ovakvu predsjednicu i zamislite Ivu Josipovića. Mislim, kad je bio u Vukovaru, išao je tamo s Tadićem, vukovarske majke okrenule su mu leđa, Milanović je stalno doživljavao isto neugodnosti, čisto spontane, ništa to nije bilo namješteno. A predsjednica sa svojim narodom na jedan opušten način, ozbiljan način, unatoč svim problemima ipak zrači velikom dozom optimizma. Možete komentirati ovo? Pa rado. Drago mi je da je predsjednica bila u Vukovaru, da je tamo imala svoj ured
i da je toliko s pozitivnim pristupom doživjela i te rane na neki način vidala tom gradu i tim ljudima, priznajući im velike zasluge koje su za Hrvatsku doprinijeli svojim junačkim izdržavanjem agresije i obranom grada. Ali treba, kako je rekla, i sada nastaviti graditi u miru grad i zato želi potaknuti dobre primjere. Ja bih rekao kako je to upravo suprotno od ovog što ste evo, vi rekli, baš zato što ona ima sućut, ona ima osjećaj za te ljude. Ona može zajedno s njima i patiti i radovati se. Prijašnji vlastodržci koji su tamo prolazili, makar su se zvali hrvatski predsjednici i premijeri, nisu imali te empatije, te ljudske sućuti, poštovanja žrtve. Nisu znali plakati sa onima koji su u boli i kojima je teško, nego su tjerali neke svoje politike i to nasilno. I to im se obilo u glavu. Evo, to se pokazalo kontraproduktivno i ja ih žalim što nisu imali tu ljudsku i kršćansku osjećajnost i što su evo, zapravo time pokazali da nisu bili ni domoljubi. Kažu mi ljudi iz Vukovara, došao je Fravijenco Janić, župnik iz Borova naselja, i rekao je: gospođo predsjednice, mi se molimo za vas. Kakva je to poruka? To je lijepa poruka i mi se doista kršćani molimo za naše civilne predstavnike, za naše političare, molimo se za predsjednicu i to je njoj potpora, jer ona je i kao vjernica itekako osjetljiva i zna da joj naše molitve pomažu, da pronađe pravu odluku u pravo vrijeme i da joj Duh Sveti itekako je potreban sa svojim nadahnućima za teške i odgovorne zadaće koje nosi. Bilo je do duše, evo ja ću radi objektivnosti reći, i nekih ostataka Josipovićevog i Milanovićevog kadra koji se involvirao u vrh veterana 204. brigade, pa su pokušali na jedan bezveze način opstruirati protokol. Uspjeli su samo za kratko, to što nije bilo starog i mladog jastreba nije kriva ni predsjednica, ni grad Vukovar, krivi su neki treći, ali prema najavama iz Vukovara imat ćemo emisije i o tome. To će se isto promijeniti. Idemo mi sad na još neke teme. Ja vas moram pitati, gospodine biskupe, kada je Milanović rekao da je crkva radila pritisak na Božu Petrova da odustane od koalicije s njim, mnogi su odmah iz tih njegovih riječi iščitali da on aludira pa i na vaš status na Facebooku. Ja sam ga prenio u cijelosti u Bujici. Ono što smo mi shvatili, pa niste vi kritizirali Petrova, nego Milanovića. Pa mogao bih reći da sam zapravo bio zgrožen upravo tom mogućnošću da Most, koji je najavljivao tolike promjene i da će konačno okrenuti tu klimu u Hrvatskoj koja je doista bila ovih posljednjih 4 godine sve samo ne Hrvatska. Evo, ja sam tu vlast nazvao kada je ukinula pokroviteljstvo Sabora nad Blajburškom tragedijom da je nenarodna vlast, to je bilo 2012. i u rujnu 2013. kada je nasrnula tamo sa specijalcima na koga, na vukovarske branitelje, gdje u Vukovaru, gradu heroju, ja sam ju tada nazvao da je to i protuhrvatska vlast, protunarodna. Evo, ta se atmosfera morala mijenjati i to je evo zato bilo neobično da oni koji su se dakle predstavljali kao oni koji će promijeniti to, jer su govorili o reformama, govorili su o promjenama, sada najedanput su shvatili da trebaju otići upravo s njima u koaliciju i to mi je bilo toliko neobično da sam stavio u to. To je moje privatno, da tako kažem, dopisivanje s prijateljima. Ja se nisam nadao da će to otići u javnost. Da li je to bio pritisak ili nije? Pa svatko ima pravo na svoje mišljenje. Ako je slobodna zemlja, valjda slatko, pa i biskup ima i pravo na privatno mišljenje. I da li je to moglo na nekog utjecati ili ne, ja ne znam, ali evo, možda se Bog time poslužio, evo, i protiv moje volje, da se doprinijelo možda s nekim malim zrnom mišljenja da to nema smisla. Da kako da nisam ja odlučivao, da su to morali odlučiti oni koji su odgovorni. Meni je drago da, zapravo ja sam se Bogu molio da više ne dođe ta vlast, da se sada ta vlast promijeni. Nisam znao za koga se molim i kakva će vlast biti i što će se sve dogoditi. Evo, ja sam čak mislio da bi bilo bolje ići na ponovne izbore,
ali evo, ako je sada ta neka druga kombinacija, svakako čini mi se da je sve bolje nego ono što je do sada bilo, jer se ipak imamo pravo nadati da su te protuhrvatske i bezbožne silnice ili elementi društva u kojem smo živjeli iza nas. Gledajte, ta vlast je gazila crkvu. Ona je ponižavala crkvu. Evo, kad sam ja recimo pozvao na molitvu za naše generale, Josipović je rekao da molitva neće pomoći. Ne, on se izrugivao iz toga. Ja sam mu napisao mail da nek ne vrijeđa, da su mnogi građani oni koji vjeruju u molitvu. Jel? Također, evo, kada je ministar vlade bivšeg, dakle, premijera rekao da što će on biskupe slušati, to su budale, što će gubiti s njima minute. A kardinal je održao propovijed na Božić kada je bio tamo i predsjednik Republike i premijer i nisu trepnuli okom, nisu htjeli poslije to komentirati. Rekao je taj isti ministar koji se obrušio na biskupe da je kardinal ukrao Božić Hrvatima. Dakle, to su bile niz gafova. Evo, ja nisam mogao godinu dana doći jednom ministru koji je trebao po svojoj službi brinuti se o obnovi srušene crkve koja je 20 godina čekala na obnovu. Godinu dana nisam mogao s njim uopće doći do razgovora, da me primi, da ne znam, pomogne, da napravimo neki plan kako ćemo to riješiti. Morali smo se zadužiti, išli smo u kredit sami. Premda je po ugovorima Svete Stolice i Hrvatske dužna država obnavljati spomenike kulture. Ali zato oni financirali su iz proračuna orgijanja po Brijunima, internetske portale, novine koje vrijeđaju osjećaje vjernika. Vjerujete li da će ipak doći do promjene, da će se i te stvari promijeniti? Pa ja se nadam. Ja se doista nadam da bi trebalo doći novo vrijeme, drukčije, kada se ne bi arogantno postupalo niti išlo džonom ni na crkvu, ni na hrvatske branitelje, ni na hrvatski šport, ni na hrvatsko obrazovanje i zdravstvo i tako dalje. Mnogo je tu bilo povrijeđenih ljudi jer se na neki način vlast arogantno ponašala prema svim segmentima društva, a mi kao vjernici smo se doista osjećali opet kao da smo u nekakvim komunističkim olovnim vremenima. Evo, moja gradonačelnica i sada pozdravlja smrt fašizmu. Da, kome ona to želi smrti, kakav je to zapravo. Vidite, da, ona je inače jedna od najradikalnijih Milanovićevih zagovornica, ali nećemo sad trošiti vrijeme ni na Pilsla ni na nju. Kad kažemo da je Milanović komunist, vi vjerojatno aludirate da je on mentalni komunist. Pa ja bih tako to da rekao, jer on je, ja sam rekao jednom da u Hrvatskoj nažalost još vladaju sinovi tih komunista i udbaša. A u tom smislu sam to rekao što je to biti sin, ne dakle fizički, premda ima i takvi koji su i fizički sinovi, ali recimo ja se nazivam da sam sin Abrahamov, premda gdje je Abraham 18 stoljeća prije Krista živio, znači, ali spadam u taj krug vjernika koji tako doživljavaju Boga kao što je to doživljava Abraham, klanjajući se samo jednomu pravom Bogu. Evo, tako smatram da i oni koji idu evo, za Marksom, Engelsom, Titom i komunistima, su zapravo mentalni sinovi tih komunista. A UDBA, vidite, također kako se branila. Dakle, ja sam imao svoj argument kada sam rekao da postoje ti sinovi UDBAŠA koji vladaju, jer je Lex Perković argument za to. Dakle, to je ova bivša vlada napravila. Osramotila Hrvatsku pred ulaskom u Europsku uniju, da smo mi svi sužni tih, dakle, UDBAŠA koji su 60 koliko i 9, ne znam, ubili naših emigranata, Hrvata, koji su samo željeli slobodnu svoju domovinu. A oni su ih išli ubijati. I trebalo je njih štititi. Dakle, kakva je to poruka? I Njemačkoj i Europi trebala nas je pritisnuti da se, ne znam, probudi nekakva demokracija tu kod nas. Znači, totalitarizam. Opet vraćanje u te neke okvire koji su doista Hrvate progonili i ponovno, ne znam, nas vraćali u neke asocijacije iz kojih smo se jedva i to tako teško krvavo izvukli. Kad Milanović prijeti budućoj vlasti da će od Hrvatskog državnog sabora načiniti pakao za njih, do kakvog mi možemo doći zaključka? Kom se on to klanja? Svakako da to nije dobra poruka. To nije poruka nekog demokrate. To je poruka autokrate.
Dakle, mora biti po mome ili ću ja napraviti pakao. Dakle, sve ću satrti, sve ću uništiti. Gospodin koji bi bio džentlmen, dakle čovjek demokrata, on bi pružio ruku, priznao poraz, čestitao pobjedniku i rekao dobro, mi ćemo se boriti fair demokratskim sredstvima, ali ne sada da se, ne znam, pretvori bilo koja institucija Hrvatske države u pakao. To da kako ne mogu pozdraviti kao katolički biskup. I ono što je zanimljivo, evo, spominjali smo Vukovar danas u emisiji, imamo jednu zanimljivu sad situaciju. Imamo zastupnika u Saboru koji je preferencijalno zaista uspio u petoj izbornoj jedinici. Riječ je o Stivu Culeju, ratnom veteranu, dopredsjednik udruge specijalaca, čovjek koji je eto i brata dao za Hrvatsku. Bio je suđen zbog ćirilice, zbog razbijanja ploča, on uopće nije ni sudjelovao u razbijanju ploča, a sada je izabran u Sabor. Pazite, sad ima sud, a ima i zastupnički imunitet. Jedna vrlo zanimljiva situacija, ali ja ne mislim da mi sad vi to pravno komentirate, to postoje pravnici. Dajte mi to s ove nekakve duhovne strane. Ipak je riječ o pobjedničkoj poruci. Znači, htjeli ste čovjeka strpati u zatvor, ali došao čovjek u Sabor. Reći ću jednu anegdotu. Kada je bio ustoličen otac Porfirije, zagrebački mitropolit i episkop, poslije smo bili zajedno sa episkopima Srpske pravoslavne crkve i upravo Amfilohije, koji je bio spomenut crnogorski vladika, mi je pristupio i kaže, vi ste protiv Ćirila i Metoda. Čuo sam da ih ne volite. Ja sam rekao, ma odakle to? Ja sam upravo se vratio iz Nitre sa slavlja Ćirila i Metoda u Slovačkoj. A kažem, ma ne, nego zapravo mislim na ćirilicu. A ja kažem, opet krivo mislite, jer Ćiril i Metod nisu napravili ćirilicu, nego njihovi učenici, Kliment i Gorazd i tako dalje. Ali znate što, kada je neka dilema između ćirilice i latinice, ja bih savjetovao glagoljicu. Jer Ćiril i Metod su nama Hrvatima dali pismo glagoljicu, koju su upravo mi najduže sačuvali, pa evo, bude to. Onda se i ona smijao i ja i tako. I evo na kraju, gospodine biskupe, u kom smjeru će otići Hrvatska? Što će se promijeniti u odnosima crkve i države u odnosu na zadnje 4 godine? Imamo minutu do kraja, teško odgovoriti na to pitanje, ali u svakom slučaju, hoće li nam biti bolje? Pa gledajte, kada se dodirne dno, onda se može ići samo gore. Ja tako vjerujem, ali je važno da se stvarno svi potrudimo da bude više tolerancije, više razgovora, više uvažavanja, da se ne dijelimo ovo kako je bilo do sada ili mi ili oni, nego da doista zajedno pokušamo svi koji god vole svoju zemlju i žele njoj pomoći, da ne kritiziramo unaprijed i ne osuđujemo, nego da budemo konstruktivni i da želimo svi pomoći da bude bolje. Ja se i za crkvu nadam da neće više biti ljudi koji evo na neki način dolazi i u vlast jedna garnitura ljudi koji su vjernici, pa ja se nadam da će biti lakše i s njima razgovarati, da neće ponižavati crkvu, nego će respektirati. Evo, ja se sjećam i vremena iz Domovinskog rata, kada je počela slobodna sadašnja moderna Hrvatska, nisu ni oni političari sve razumjeli, ali su poštivali crkvu. I mislim da je taj stav važan i potreban. Ne traži crkva katolička neke privilegije, da pače mi što smo probili i izvojevali neke sporazume i što smo s državom učinili neke ugovore, to su onda slijedili svi drugi, i pravoslavni, i evangelici, i muslimani, i židovi, i tako da je to zapravo što je dobro za nas, dobro i za sve, i mi želimo biti jednaki sa svima drugima. Međutim, vidimo da često u tim državnim medijima koji su protucrkveni se više udara na upravo katoličku crkvu, a više se favoriziraju neke manje zajednice, kao da se katoličke crkve boje, a mi bismo samo željeli imati isti tretman kao i sve druge zajednice. Gospodine biskupe, hvala vam lijepo na gostovanju u Bujici. Hvala i vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Na kraju pozdravljam naše drage branitelje, 100% Hrvatske ratne vojne invalide, koji već 456. dan zaredom prosvjeduju na
trgu Nevenke Topalušić. Mislim da će prosvjed trajati još kraće vrijeme, ali o tome u nekoj od sljedećih emisija. Hrvatice i Hrvati, naročito u Herceg Bosni i dijaspori, držite se, vidimo se.